Strah, izvor nasilja. Neki kažu da na svijetu postoje samo dvije stvari. Ljubav i strah. Na svijetu postoji samo jedno. Zlo, strah. Na svijetu postoji samo dobro. Ljubav. Ponekad nazivamo drugim imenima to dvoje. Za ljubav kažemo sreća, sloboda, mir, užitak, Bog. Svejedno je, jer sam naziv nije bitan. Isto tako ne postoji nijedno zlo u svijetu koje se ne svodi na strah. Nijedno. Neznanje i strah. Neznanje prouzročeno strahom, odatle dolazi svo zlo. Odatle dolazi nasilje. Osoba koja nije nimalo nasilna, koja je nesposobna za bilo kakvo nasilje, oslobođena je straha. Samo kada se bojite, postajete ljuti. Sjetite se kad ste zadnji put bili ljuti i potražite strah u pozadini te ljutnje. Što su vam to htjeli oduzeti? Taj strah bio je izvor vaše ljutnje. Sjetite se neke agresivne osobe, možda nekoga koga ste i sami bojite. Zar ne vidite kako se boji, kako je pun ili je puna straha? On je zaista uplašen. Ona se stvarno boji, jer inače ne bi bila ljuta. Kao što vidite, u konačnici nam ostaju samo ljubav i strah. Ovdje namjerno idemo sa jedne teme na drugu, ponovo se vraćamo na iste teme, pomalo nestrukturirano i ali to je dobar način da stvarno shvatite o čemu zapravo govorim. Ponavljanje je keva ili ti majka. Ako nešto i ne dođe do vas prvi put, možda vas pogodi kada ponovo čujete. Ako ne pogodi vas, možda će nekog u vašem okruženju pogoditi. Pričamo o različitim temama, ali sve se svodi na isto. Možete to nazvati svjesnost, ljubav, duhovnost, sloboda, buđenje. Stvarno je svejedno. Sve je u biti isto. Promatrajte sve što se događa unutar vas. Pratite zbivanja izvana. Kada se nešto od toga događa vama, ponašajte se kao da se događa nekom drugom. Bez komentara, bez osude, bez uplitanja, bez pokušaja da nešto promijenite. Samo razumijevajte. Budete li tako radili, vidjet ćete kako se naglo udaljavate od sebe. Sveta Terezija Avilska piše kako je krajem svoga života dobila od Boga veliku milost. Ona ne koristi ovaj suvremeni izraz, ali svakako govori o udaljavanju od same sebe. Čujem li da netko boluje od ratka, netko koga ne poznajem, nisam osobito pogođen tom viješću. Ako imate ljubav i samilosti, možda ću mu nastojati pomoć, ali to me neće pretjerano emocionalno opteretiti. Ili ako trebate izaći na ispit, ja mogu reagirati hladne glave i dati vam pomalo filozofski savjet. Znaš, što se više brineš oko toga, bit će ti gore. Bolje je da se dobro odmoriš prije ispita, umjesto da učiš cijelu noć. No, kada dođe moj red za polaganje ispita, to je nešto sasvim drugo. Razlog je jasan. Ja sam se poistovjetio sa sobom ili u nekoj drugoj prigodi sa svojom obitelji, svojom domovinom, stvarima, tijelom, samim sobom. Što mislite kako bi bilo da od Boga dobijem milost da sve te pojmove ne nazivam svojima? Bio bih odvojen od njih. Ne bih se više poistovjećivao. To znači izgubiti sebe, poreći sebe, umrijeti sebe, umrijeti prije smrti.